Među ponudom igara Hrvatske lutrije nalazi se jedna koja mnogima nije jasna, a njezino ime je Druga šansa. Već po samom imenu zvuči kao nešto vrlo zanimljivo, jer svi mi želimo neku drugu šansu ako već nismo uspjeli dobiti neki dobitak na lotu. Druga šansa je dio igre Loto 7, a ona donosi upravo tu novu priliku za dobitkom. Naime, nakon redovnog izvlačenja Lota 7, putem generatora slučajnih brojeva nasumično se odabire jedan uplatni broj među svim potvrdama o uplati koje nisu ostvarile nikakav dobitak. Igrač čija je potvrda o uplati izvučena kao dobitna u drugoj šansi treba se javiti priređivaču u roku ne duljem od 9 dana od dana izvlačenja. Javljanje se može obaviti putem besplatnog infotelefona navedenog na internetskim stranicama priređivača ili putem e-maila. Dobitnik druge šanse tada će imati dvije mogućnosti. Prva je da može prihvatiti unaprijed određeni fiksni iznos dobitka bez dodatnih aktivnosti. Ona druga pak kaže da dobitnik može odlučiti sudjelovati u okretanju kola s dobicima koje se održava tijekom televizijskog prijenosa izvlačenja Lota 7. Kolo s dobicima podijeljeno je na 60 polja s različitim iznosima dobitaka, uključujući i polje s jackpotom koji iznosi 100.000 eura. Uz sve dodatne pogodnosti koje dolaze s igranjem lota u Hrvatskoj lutriji, ovo je jedna od najboljih jer je potpuno besplatna, a igračima će koliko toliko povećati šanse da bi mogli doći do nekog dobitka. Kao i uvijek, ako želite znati više o temi ovog videa, ostavljamo vam i link u opisu koji možete posjetiti. Što se ovog videa tiče, to bi bilo to, a mi se vidimo u idućem.